Pitanja oko takvih je jako puno. A zadnji još argument, pretpostavljam da ćete imati pitanja o tome, pa ću samo povezati Hrvatsku narodnu obveznicu sa monetarnom politikom i Hrvatskom narodnom bankom. Hrvatska narodna obveznica je jedan od najboljih pokazatelja koliko su Plenković, Vujčić i cijela ostala ekipa davali lažne argumente za ulazak u eurozonu. Iz razloga što su govorili da ćemo mi sa ulaskom u eurozonu da će kamatne stope kao takve padati. E sad, kad vi pogledate narodna obveznica koju je ministar Primorac predstavio prije nekoliko dana je već sada 3,5 puta skuplja od kamatne stope s kojim se Hrvatska zaduživala na međunarodnom tržištu kapitala prije samo godinu dana. E sad, ako uzmemo da će Europska centralna banka za mjesec dana dodatno povećati kamatnu stopu, što automatski povećava trošak zaduživanja države, to znači da će se kamatna stopa dvogodišnje, primjerice njemačke obveznice, kada se podigne ta kamatna stopa, biti na razini otprilike kao što je to kamatna stopa narodne obveznice, što je rekao Primorac, to je negdje između 3 i 3,5%. Građani Hrvatske kao takvi prije svega niti imaju iskustva u samom nekakvom financiranju, tako da se ne očekuje da će građani kupovati narodnu obveznicu, pogotovo kad imate člana vlade kao što je Butković koji je sam rekao da neće ulagati, što automatski imate antikampanju kolege iz vlade, što znači da će jedini kupci Hrvatske narodne obveznice biti institucionalni investitori. A institucionalni investitori kad dolaze i kupuju obveznicu i vide njemačku obveznicu koja će koštati negdje oko 3% kamata kao cijena kapitala ili 3,5% narodne obveznice koje nudi hrvatska vlada, to znači da bi mi bili konkurentni sa jednom Njemačkom, mi ćemo morati tu kamatnu stopu dizati na negdje 5 do 6%, što je otprilike i negdje realna cijena duga hrvatske vlada kada se zadužuje na međunarodnom tržištu kapitala. To u prijevodu znači da je cijena kapitala će biti 5 do 6 puta skuplja od one koja je bila prije godinu dana. Što je argument da su Plenković, Vujčić i svi oni koji su trebali objašnjavati ove stvari lagali prije ulaska u eurozonu. Znači, realna cijena kapitala hrvatskog duga je negdje oko 5 do 6%. Zašto sad izlaze sa narodnom obveznicom? Zato što je to zadnji pokušaj da se na domaćem tržištu uspije podići određeni novci koji će se trošiti vjerojatno sigurno na korupciju, ali s druge strane možda čak na gubitak spora sa Todorićem ili ko zna koji projekti. Ako tu ne uspiju privući kapital, moraju ići na međunarodno tržište kapitala gdje će cijena kapitala biti minimalno 5%, to je minimum koliko se očekuje. Tako da ova narodna obveznica, ne očekujem da će naši građani kupovati. Imate jednu antikampanju od strane samih vladinih ministara koji bi to trebali u potpunosti podržati. Ideja kao ideja nije toliko loša iz razloga što imate komercijalne banke koje u Hrvatskoj narodnoj banci negdje oko 2% je novac po kojem oni deponiraju svoju štednju, a s druge strane kamate na štednju su otprilike 0,5%. Međutim, kampanja, način kako je to komunicirano, timing kada se izlazi sa takvim jednim konceptom van. Četvrta stvar, da je narodna obveznica kao takva već poznata u Hrvatskoj s obzirom da mirovinski fondovi kao takvi već ulažu u, a to je naš novac, mirovinski fondovi, to je naš novac već, ulažu u obveznice državne vlade, prema tome taj koncept je već poznat. Prema tome, samo sam htio preko cijene kapitala pokazati koliko su bili u krivu i koliko su davali lažne argumente za ulazak u eurozonu. Evo, otvoren sam za bilo koje od pitanja. Hoćete li vi uložiti u državnu obveznicu osobno? Ja osobno neću uložiti u državnu obveznicu jer, evo, kao što sam i objasnio, smatram da to nije timing za to, smatram da to nije realna cijena, smatram da ono što se želi postići jest dodatno skupljanje novaca na činjenicu da vam je HEP u ovom trenutku u bankrotu, samo što o tome nitko ne govori, da se ne pozivaju, a trebale su doći agencije za ocjenu duga same državne tvrtke kao što je HEP, i da bi se takve stvari pokrile i ostale koruptivne radnje se sada izlazi na tržište kapitala gdje se dodatno želi zadužiti naši građani i da se na takav način prikupi novac.
Ono što mi zapravo želimo je da se dodatno oslobode sredstva iz mirovinskih fondova, primjerice da to postane stvarna privatna štednja i da mi kao građani možemo sami odlučivati gdje ćemo mi ulagati, a sami znate kako su završili, završili obveznički fondovi i koliko smo novaca izgubili. Prema tome, osobno ne bih uložio u to, nego bih više gledao od određene druge prilike, primjerice neke industrije koje rastu ili neke dionice koje su primamljive, primjerice Netflixu.